Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Tanja Vadla, a ovo je video lekcija za četvrti razred srednjih škola. Danas ćemo govoriti o klasicima postmodernizma. U ovoj lekciji ćete objašnjavati društveni kontekst postmodernizma, razlikovati pojmove postmoderna i postmodernizam analizirati i interpretirati dijela Jorge Luisa Borhesa i Itala Kalvina, prepoznavati postmodernistička obilježja u književnim dijelima, procinjivati odnos modernizma i postmodernizma, stvaralački se izražavati potaknuti tekstom. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, mobitel, računalo ili tablet s pristupom internetu. Videozapis možete zaustaviti u bilo kojemu trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaj ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Njemački filozof Friedrich Nietzsche u svojem dijelu Sumrak i dola ustvrdio je kako je istinski svijet konačno postao bajko a na koji biste način vi, dragi učenici, opisali suvremeni svijet? Kao globalno selo, kao društvo medija i spektakla, kao konzumeristički raj ili možda nekako drugačije? Što mislite o tvrdnji po kojoj sve više živimo simuliranu stvarnost? Prisjetite se samo Photoshopa, Reality Showa, Disneylanda. Ako vam se čini zanimljivom ova tvrdnja, možete istražiti i pojmove simulakrum i simulacija, te razmisliti koliko je tanka linija između istine i laži, kopije i originala, stvarnog i izmišljenog. Ili možda možete iskazati svoj stav o tvrdnjama da više nema velikih priča, da su sve priče već ispričane i da nam sada ostaje samo propitivati, relativizirati i sumnjati, te da je vrijeme za druge i drugačije i da zaista sve može, jer i Hamlet i Krimić književna su dijela. Od 1962. kada je Andy Warhol, američki slikar i dizajner, glavni predstavnik poparta, umjetničkoga pokreta koji se služi ikonografijom i tiskarskim tehnikama, masovne kulture i potrošačkoga društva, umnožio i izveo u sitotisku svoju znamenitu konzervu Campbell Juha preko misije Apola 11 i prvog slijetanja čovjeka na mjesec zbio se niz događaja, pojava i ličnosti promotrite fotografije na vremenskoj crti, a zatim istražite poruku koju prenose. S pojmovima postmoderna i postmodernizam vjerojatno ste se već susreli. Ipak korisno je utvrditi da se postmoderna tumači kao povijesno i kulturno razdoblje druge polovice 20. stoljeća koje traje i danas, i koje je obilježeno ekonomskom, tehnološkom, informacijskom, medijskom i kulturnom globalizacijom. Sam pojam postmoderna promovirao je američki arhitekt i kritičar arhitekture Charles Jenks, odredivši kao početak postmoderne 15. srpnja 1972. u 15 sati i 32 minute, kada je u St. Louisu srušen modernistički kompleks zgrada, dokazavši time propast prosvjetiteljske modernističke ideje po koje će napredak znanosti, tehnike i umjetnosti, odnosno političke slobode, osloboditi čovjeka neznanja, siromaštva i okrutnosti. Postmoderna je usto obilježena kritikom velikih priča, apsolutnih istina i identiteta, ali i fragmentarnošću, kolažom, pluralizmom stilova i žanrova, o čemu opširno piše jedan od najpoznatijih teoretičara postmoderne, Jean François Lyotard. Kada govorimo o postmodernizmu, zapravo govorimo o filozofskim i umjetničkim dijelima u kojima se reflektira postmoderno stanje, na primjer o postmodernističkom romanu. Prije nekoli definiramo postmodernističku poetiku, prisjetit ćemo se zajedno nekih obilježja modernizma. Ponovite svoje znanje i popunite tablicu pojmovima koji pripadaju modernizmu. Sigurno ste zaključili da je za modernizam karakteristična originalnost. Eksperimentiranje s novim estetikama i načinima izražavanja. Otpor tradiciji. Svojevrsni književni elitizam. Te ideja kako književnost ima moć mijenjati svijet. No ključno je pitanje naše video lekcije kako prepoznati postmodernistička dijela. To su ona dijela u kojima se učestalo pojavljuju neka od obilježja postmodernističke poetike. Fragmentarnost i intertekstualnost, citatnost i nostalgija, parodija i metatekstualnost, ironija i intermedijalnost ili u kojima je primjetno fluidna granica između fikcije i fakcije različitih književnih žanrova, visoke i niske književnosti. Da biste se upustili u avanturu interpretacije i analize postmodernističkih dijela, poslužite se i malim pojmovnikom postmodernizma koji obuhvaća pojmove kao što su intertekstualnost, autoreferencijalnost, metafikcija, pseudocitati i metatekst. A o postmodernizmu pisali su i mnogi teoretičari književnosti. Književnim se raspravama, tako najčešće naglašavala, okrenutost teksta na druge tekstove i kulturu. Isticalo se kako više nemaju smisla razlike među žanrovima, visokom i trivialnom književnosti, fiktivnim i fantastičnim i kako su riječi zrcalo, labirint, mapa, putovanje, enciklopedija, reklama, televizija, fotografija i novine, češće i naglašenije rabljene, kod postmodernih pisaca, te su se navodili tipični postmodernistički autori, među kojima svakako valja izdvojiti Jorge Luisa Borgesa i Itala Kalvina. Pred vama se nalazi ulomak iz priče Alef, argentinskog književnika Jorge Luisa Borgesa, objavljene 1949. godine. Pročitajte, te interpretirajte i analizirajte ulomak, odnosno navedite o čemu razgovaraju Carlos Argentino Daneri i autor. Dokažite da su obojica eruditi. Razmislite što autor postiže aluzijama na znamenite književnike i književna dijela. Izdvojite rečenice u kojima uočavate ironiju. Objasnite ulogu ironije u tekstu komentirajte stav Carlos Argentina Danerija o suvremenoj umjetnosti. Protumačite ideju Alefa. Izdvojite dijelove teksta u kojima uočavate obilježija postmodernističke poetike. Dokažite da autor ironizira sam sebe. Objasnite misao. Naš je duh podložan zaborav. Obrazložite. Zašto Alef možemo nazvati fantastičnom kratkom pričom? Dokažite da je Jorge Luis Borges jedan od najutjecajnijih svjetskih književnika druge polovice 20. stoljeća. Istražite i predstavite Borgesovu književnu biografiju. Komentirajte misao Danila Kiša. Postoji književnost do Borgesa i književnost nakon Borgesa. Istražite i u kojem se postmodernističkom književnom dijelu pojavljuje lik slijepog knjižničara Jorgea iz Burgosa. Procijenite utjecaj Borgesa na hrvatsku književnost. Razmislite. Što je suvremenom svijetu Babilonska biblioteka, odnosno mjesto na kojem se mogu pronaći sva znanja sve informacije. Usporedite svoje odgovore. Dakle, Jorge Luis Borges, argentinski je književnik koji se u svojoj domovini proslavio zbirkama pjesama Mjesec sučelice i bilježnice San Martin. Svjetsku je slavu pak stekao zbirkom kratkih priča Alef. Nazvano je prema prvom slovu hebrejskog alfabeta koje u kabalističkoj tradiciji označava božansko porijeklo čitavog postojanja. Alef se vidi kao duhovni izvor svih slova, govora i jezika. Isto imena fantastična priča započinje opisom Borgesa koji oplakuje smrt svoje voljene Beatrice Viterbo. Borges pripovjeda kako je nekoliko godina svake godine posjećivao kuću njezine obitelji na godišnjicu smrti, postupno se upoznajući s rođakom Carlosom Argentinom Danerijem, osrednjim pjesnikom koji tvrdi da posjeduje Alef. Uskoro se Borges uvjeri da je Alef stvaran i da s njim može trenutno i istovremeno vidjeti svako mjesto na zemlji. U ovoj kratkoj priči miješaju se različiti žanrovi. Fantastično, satira trivialno i učeno, alegorija i memoari, a inzistiranje na povezanosti autora Borgesa s likom Borheza, ukida granicu između fikcije i stvarnosti. U konačnici Alef ne može sadržavati jezik jer sadrži beskonačnost i stoga je neizreciv. Kao što Alef ne može sadržavati jezik, ne može ga zadržati ni pamćenje. Borges je utjecao i na hrvatsku književnost pa je Branimir Donat uveo u hrvatsku književnu tradiciju pojam Borhezovaca, ističući kao najznačajnije predstavnike tada mlade fantastičare Pavla Pavličića i Gorana Tribusona. Još jednog književnika možemo nazvati klasikom postmodernizma. To je Italo Calvino. Pročitajte i interpretirajte ulomak Iz njegova romana Ako jedne zimske noći neki putnik. Opišite svoj doživljaj početka romana Ako jedne zimske noći neki putnik. Obrazložite komu se obraća pripovjedač. Razmislite tko je zapravo čitatelj. Objasnite na koji način pripovjedač problematizira užitak čitanja. Zaključite kojim se postmodernističkim postupkom poslužio autor. Objasnite ulogu ironije u tekstu. Protumačite misao: Ali odnedavna mi sve ide naopako. Čini mi se kao da na svijetu postoje samo prekinute priče i priče koje se nekako izgube. Komentirajte na koji se način autor poigrava s čitateljem povežite početak i kraj romana. Prisjetite se i nekih književnih dijela koje se bave čitanjem i utjecajem čitanja na likove koji čitaju. Italo Kalvino, jedan je od najistaknutijih talijanskih pisaca druge polovice 20. stoljeća čiji je roman Ako jedne zimske noći neki putnik objavljen 1979. godine. Roman se sastoji od deset poglavlja, odnosno niza prekinutih priča pisanih različitim tipovima trivialne proze, a koje su okvirene potragom likova nazvanih čitatelj i čitateljica za nastavcima romana koji su počeli čitati nepristani ironični obrati, permutacije, kombinacije trivialne i visoke knjižavnosti, uvlačenje čitatelja u priču obraćajući mu se na početku romana u drugom licu, intertekstualne aluzije, fragmentarnost, samo su neka od obilježja postmodernističke poetike prisutna u ovom romanu a problematizacija nastajanja, objavljivanja i recepcije književnog dijela te komunikacija pisac, dijelo čitatelj čine ovaj roman o romanu vrhuncem postmodernističke književnosti. A na poveznici literarni terapeut možete saznati što je dr. Ostojić savjetovao zabrinutom mladiću koji je slagao djevojku da je pročitao roman Itala Kalvina, ako jedne zimske noći neki putnik. Postmodernizam je dominantna književna paradigma diljem svijeta. Afirmirao je različite književnike i njihove poetike. Izaberite jednog od njih i stražite njegovu poetiku. Odlučite se ili za Tomasa Pinčona i njegov roman Duga gravitacije, ili za magijski realizam Gabriela Garcia Markeza, distopijsku sliku budućnosti Margarete Atwood, intertekstualnost imena ruže Umberta Eka, multikulturalizam Zedi Smiti Salmana Ruždija, detektivske romane Pola Ostara ili cyberpunk Williama Gibsona. Zaključimo, postmodernizam se pojavio krajem 60-ih godina 20. stoljeća i traje do danas. Za postmodernističku umjetnost karakterističan je gubitak vjere u velike priče i apsolutne istine, skepticizam i relativizam odnosno novo shvaćanje tradicije. U književnosti se propituju odnosi između fikcije i stvarnosti, različitih stilova i žanrova, čitatelja i književnog dijela, a književni tekst je okrenut sebi ili drugim tekstovima. Klasicima postmodernizma možemo smatrati Borgesa i Kalvina. Nakon što ste odslušali video lekciju, procijenite. Postmodernizam je pod A negacija modernizma, pod B preispitivanje modernizma i pod C nastavak modernizma. Izaberite i obrazložite jedan od odgovora. Zatim možete izabrati jedan od zadataka za samostalan rad. Napišite kratku priču u kojoj ćete iskoristiti neka od obilježja postmodernističke poetike. Osmislite parodiju u duhu postmodernizma jednog dijela klasične književnosti, služeći se različitim umjetničkim izražajnim sredstvima. Istražite pojavu postmodernizma u drugim umjetnostima. Komentirajte u obliku kratkog vezanog teksta tvrdnju Fridriha Nietzschea s početka video lekcije o tome da je istinski svijet konačno postao bajko. Postmoderna opsjednuta je krajem. U teoriji prevladava svojevrsna krajologija. A postmoderna opsjednutost krajem označava smrt autora, smrt subjekta, kraj povijesti, kraj filozofije, kraj znanosti i na posljedku kraj videolekcije klasici postmodernizma. Dragi učenici, bile je ovo video lekcija klasici postmodernizma za četvrti razred srednjih škola. Srdačno vas pozdravljam!